Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. Višesatni pregovori predstavnika vlasti Republike Srpske i roditelja učenika iz Konjević polja završeni su bez rezultata. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija kazao je da roditelji insistiraju na sporazumu i pisanoj potvrdi ranijeg dogovora sa resornim ministarstvom, što je, kako kaže, neprihvatljivo za Republiku Srpsku. Naša ponuda važi do ponedjeljka 25. novembra do 8 sati ujutro, nakon čega stupaju na snagu sve mjere o kojima smo govorili, kazao je Mutavdžija i podsjetio da će djeca izgubiti pravo na školsku godinu jer ističe prva trećina obaveznog nastavnog programa. Savez za bolju budućnost mogao bi izaći iz kantonalnih vlada i parlamentarne većine u federalnom parlamentu. Potvrdio je to predsjednik Saveza Fahrudin Radončić nakon proširene sjednice glavnog odbora stranke u Sarajevu. Glavni odbor ima vrlo oštre kritike na račun federalne vlade i u tom smislu iskazujemo svoje nezadovoljstvo, jer ona nema svoj razvojni i ekonomski kapacitet. U ovom trenutku federalna većina je vrlo upitna, jer SDA i SDP donose odluke koje apsolutno nisu u interesu građana, kazao je Radončić. Odluke Zavnobiha i budućnost Bosne i Hercegovine tema je ovo nedjeljne sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Uvodničari sesije bit će profesor Josip Baotić, učesnik Nora Slavko Škrbić i profesor Suad Kurčehajić. Gledali ste Minut vijesti.